Proteklog vikenda hrvala se prva Hrvatska Hrvatska liga. Održani su susreti za prvo, treće i peto mjesto. U susretu za treće mjesto hrvali su Hrvački klub Podravka iz Koprivnice i Hrvački klub Sisak. Rezultat je otišao u korist Podravke 6:4. Za Podravku su slavili Ljubičić, Špernjak, Verčević, Raknić, Florijanić, Sambolec, dok su za Sisak bodove ostvarili Toš, Cerjak, Malobabić te Adamović. Poslušajte izjave nakon susreta. Moje ime je Borna Ljubić, dolazim iz Hrvatskog kluba Podravka. Danas sam hrvao 60 kg. Moja borba danas nije bila zahtjevna jer protivnik iz Siska malo je mlađi, nije imao kilograma ovoga za svoju kategoriju. Bacio sam dva bacanja u parteru i to je bilo to, tehničkim tušem se pobjedio. Svakako, jako su dobro odhrvali Patrik Raknić. Sad nisam ispratio, mislim da je se povrijedio protivnik iz Siska, ali s povredom, vuče povredu zadnjih mjesec dana i do sad tako da s tom povredom uspjeli pobijediti, tako da svaka čast. Naši dečki su jako dobro odhrvali, svaka čast dečkima iz Siska. Bili su dobra konkurencija, ali danas smo mi bili bolji. I već veselim se gledati Petrinju i Sesvijs Kraljevac. Evo, pozdrav, ja sam Filip Veričević iz Hrvatskog kluba Podravka i hrvao sam danas do 72 kile. Evo, imali smo borbu sa predstavnicima Siska, ja sam točno hrvao sa Kneževićem. Pa uvijek može bolje, ali evo, zadovoljan sam jer je bila pobjeda, 10-8, drago mi je što smo i sve ukupno mi pobjedili, tako da evo, zadovoljni, idemo kući. Pa moram reći da i nisam spremao, to jest nisam znao s kim ću se hrvat, malo nas je Sisak iznenadio sa svojim rasporedom predstavnika, tako da eto, na kraju ipak se dobro završilo, a taktika uvijek da se pobjedi, pa će vidjeti šta će biti. Pa evo, istaknuo bi uvijek sve dečke, imamo tu naše Varaždince, Florjanića i Sambolca koji su također pobjedili. Evo, predstavio bi Patrika Raknića, on je hrvao do 82 kile, iako ima 76 i uz to je, ima povrijeđenu ruku i evo, uspio pobjediti tušem, tako da jako nam je drago zato što smo imali dosta kadeta u ekipi i evo, mlada smo ekipa i drago mi je što smo uzeli pobjedu na kraju. Navijam za Petrinju, da dečki Puhlović i Kodrić koji su uzeli sad srebro na svjetskom prvenstvu da okrune i tu četvrtu krunu i uzmu i ligu. Evo, drago mi je što se ovako malo imidž i snimanje uključilo u hrvanje, tako da mislim da će to pomoći popularnosti ovog sporta i to me baš veseli. Evo, ja sam Ivan Lončarić, trener Hrvatskog kluba Podravka. Pa dojam je dobar, izvrstan, dosta nezgodan meč, dosta neočekivani sastav Siska, pa su nas malo iznenadili u nekim kategorijama, ali sve u svemu dobro je prošlo i u našu korist. Pa da, imamo ove godine hrvamo s tom maltene kadetskom ekipom i dečki polako stasaju i ja se nadam da kroz godinu dvije ćemo biti već malo konkurentni i možda čak u prvoj ligi. Drugu godinu, naravno, cilj je osvojiti prvo mjesto u ovoj našoj prvoj hrvatskoj ligi, a onda ćemo vidjeti dalje kakvi će biti planovi. Dobili smo dva pojačanja iz Varaždina, Ivicu Florjanića i Ivana Sambolca, koji su nam dosta pomogli, evo, u ovom meču oba dva su pobjedila, tako da dečki su dobri, dobro su nam došli i drago nam je da surađujemo. Liga se zahuktala, tako da moglo biti stvarno vatromet. Hvala svima koji prate našu Hrvatsku ligu i nastavite nas podržavati. Evo, dobar dan, ja sam Marin Knežević iz Hrvatskog kluba Sisak i hrvam u kategoriji do 72 kg. Da, evo, prije svega čestitke i mojim dečkima i suparničkoj ekipi. Mi smo dali sve od sebe, ali protivnička ekipa je danas bila bolja. Nažalost, evo, u današnjem meču dogodilo se dosta ozljeda, tako da mislim da je rezultat manje bitan i mislim, odnosno nadam se da su svi ostali čitavi. I evo, ekip na četvrto mjesto i idemo nazad u dvoranu raditi. Da, evo, mislim da je malo prosudio neki psihološki dio i moram biti prije svega najstroži prema samom sebi. Mislim da sam mogao dati malo više, nisam što se tiče kondicije na 100%, tako da to može i bolje, ali evo, drago mi je da su me treneri pohvalili i rekli da vide napredak i to mi daje motivaciju za nastaviti jako. Od Siska definitivno možete očekivati malo iskusniju i poboljšanu ekipu.
Dakle, danas smo nastupili iz, znači, naših Hrvača, sa svih 10 Hrvača i imamo novih potencijala, novih članova, novih talentiranih dečki koji će u godini dana samo napraviti nevjerojatan napredak. Evo, samo još jednom, nadam se da su svi ostali čitavi, veselim se vidjeti današnje ostale borbe i finale Premier lige. Ovoga, to će nas dodatno motivirati da vidimo sljedeći nivo i još bolje Hrvače, da nastavimo trenirati kako spada, i želim svima svu sreću u nastavku karijere. Pozdrav ekipa, ja sam Luka Malababić, dolazim iz Hrvatskog kluba Sisak. Danas sam evo Hrvo u kategoriji do 77 kg. Meč je prošao 6-4. Nadali smo se u nekoj najboljoj varijanti, možda 5-5, i da imamo na pobjede tuševa i tog, penalizaciju da dobijemo, ali imamo par kikseva. Dobro, sad neću to komentirati koji su, ali evo, pohvalio bi borbu u 72 kg naš Marin Knežević i Filip Verčević. Borba 10-8, znači do kraja, do zadnje sekunde borba bila napeta i stvarno savršena borba. Mislim, zato jesu ovi ligački turniri, to zbog takvih borbi, stjecanje iskustva i svega. Tako da, eto. Da, Hrvo sam u prvom mjestu državno u 23, do 77 kg isto bio sam prvi. Malo sam preko ljeta ošao s kilogramima gore. Prvo, malo sam se posvetio faksu. Ovu godinu nisam toliko ni bio sa reprezentacijom na pripremama i to. Pa, evo, sad sam ušao u formu. Zadnjih 2-3 mjeseca baš treniram dosta. Evo, sad sam u formi, ali danas u borbi nisam to mogao još dokazati, da je protivnik drugačije reagirao, pa sam morao završiti borbu. Zbog penalizacije 5-0, drugačije tuž, drugačije kad dobijemo, tipa 8-0. I htio bi da Sisak uđe u tu prvu ligu, ali još je mlada ekipa, jako mlada ekipa. Tek su trener Goran Plajac i Dražen Majnarić krenuli stvarati novu ekipu, jer je smjena generacija, ajmo reći sad. Tako da, naravno, bit ću ja uvijek tu u Sisak i hrvaćemo, i nadamo se jednog dana ući opet u tu Premier ligu, jer smo i bili. Mi smo prije par godina bili u toj prvoj ligi, isto sa jako mladom momčadi, tako da isto smo dobro prolazili. Osvojili smo jednom ovu tu prvu ligu. I eto, Kraljevec, Petrinja, nažalost, neću biti u mogućnosti gledat, ali toliko mi je žao zbog toga, morat ću doma gledat i kokice jest. Stvarno, jedva čekam tu te borbe, bit će napeto, i znači, dole iz Petrinje dolaze autobus navijača, to će ovdje biti show, i stvarno mi je žao što neću gledat. Ali bit će tu nadmudrivanje, bit će svega u kategorijama, tako da. Iduće godine od mene, kao prvo, saznali smo prije par tjedana da je državno seniorsko 14.1. Znači, to je izbor za ko će ići svjetska, europska, seniorska, tipa za, to je izbor za svjetsko, a to svjetsko je kvalifikacija za olimpijski turnir. Pa eto, ja ću se pokušati potruditi, još sam mlad za to, ali dat ću sve od sebe na treninzima i trenirat ću za to i glavom u to da idem na taj turnir, i znači kategorija 77. I još sam, evo, ove godine sam ulazni u 23. Imam još 2 godine u 23. Pokušat ću uzeti medalju europska, svjetska, neka. To mi je životni san i to živim, samo što sad sam trenutno na faksu i malo me to sputava, ali ne, sve se može riješiti. Nadam se da će biti to nešto, da će biti nešto od toga. Ja sam trener Goran Plavec, trener sam Hrvatskog kluba Sisak. Evo, vezano za današnji meč, prije svega čestito bi dečkima iz Koprivnice, jedna mlada ekipa, po meni odlično rade, i još je ovom prilikom im čestitam na danas zasluženoj pobjedi ispred Hrvatskog kluba Sisak. Meč je 6-4, s obzirom da su te dve mlade momčadi, ja sam baš zadovoljan prikazanim hrvanjem. Mislim da je bilo puno atraktivnih bacanja i da je meč zadovoljio nekakve uvjete, ono što svi želimo od hrvanja, a to da bude atraktivan i zanimljiv publici.
Pa istaknuo bi ove mladog dečka, malog Cerijaka, mislim da se baš dobro i lijepo hrva, dosta je atraktivan i polako radi. Tu imamo ove par starijih dečki, vratio nam se Igor Adamović, naš veteran, evo danas atraktivno hrvanje njegovo. Luka je tu klasika, s obzirom da smo mi ekipa koja je oslabljena, što su nam dečki prešli u hrvački klub Petrinju, Kodrić i Puklavci su sad svi tamo, pa evo mi krećemo iz početka slagati nekakvu momčad našu, ono, po tom smo i poznati, po mladim dobrim Hrvačima, mislim da je Sisak se istaknuo sa velikim Hrvačima. Petrinja je u nekoj blagoj prednosti vezano radi ovog iz dobitka iz prvog meča, vidit ćemo, evo, a sad. Mislim da su to dve odlične momčadi, vrlo je teško bilo šta prognozirati na tu temu, vjerovatno su se spremili jedni i drugi, mislim da će tu presuditi taktika trenera ko će posložiti koju kategoriju i to je to. Da, Mateo se ozlijedio, je skočni zglob, pri bacanju je prešao preko prsti u znači noge, tako da vjerovatno nekako istegnuće, pogledat ćemo šta je, pa ćemo biti pametniji nakon pregleda. Barić je Hrvo jednu kategoriju iznad, a išli smo tako na nekakve sigurne bodove u 77, nismo htjeli tako da smo Luku stavili u 77, a Matea u 82, ali Mateo još isto kadet, polako doće. Nema tu nekakve kod nas kalkulacije, meni je prvenstveno bitno kako su mi dečki hrvali, a sad rezultat, mislim da je uvijek dobitak da što bude bolji meč i što bolje hrvaju, a nekakav rezultat se gleda u kasnijoj dobi kako oni se izfiltriraju kao da li dobri, da li loši Hrvači, u tome mislim cijela priča i bit. Teško je reći očekivanja, svi ti dečki imaju i školu uz to i fakultet, pa ne možemo se nešto prognozirati, ali ono, nastojat ćemo pojedinačno svakog od njih složiti da bude što bolji Hrvač, a ekipno onako, koliko uspijemo, teško je njih i zadržati i sve, znate kakva je već situacija. Vidimo se iduće godine, posložit ćemo se i to je to.